Kako je lijepo imati svoju zemlju koju možeš da dodirneš i kad poželiš i kažeš zemljo moja. Kako je lijepo imati svoju zemlju koju možeš reći prvo što ti padne na pamet, a ona, tvoja zemlja, ćuti i ne progovara. To je ta tvoja zemlja s kojom svako viđenje oblivate dahom i uzdahom, ma kako god ti izgledala i mako god o njoj pričali. Kako je lijepo imati zemlju koja zna šta ti misliš i osjeća tvoju čežnju za ljepšim životom. Zna dobro moja zemlja šta su joj učinili oni koji sebe vole nazivati kontutivni, a mene je zafata. Zna i ona i ja da smo mi imali drugačiji i ljudski život. Kad su u ovoj zemlji mogao imati prijatelja kog možeš da zoveš, kome možeš da dođeš kad hoćeš, kome možeš da kažeš što god i nazvati ga kako god i on ne kaže ne mogu, neću, bježi, šta ti je i ne brecne i ne umakne. Znam ja da je teško imati svoju zemlju koju sad nadleću suri i tuđi orlovi da bi vas odveli tamo negdje daleko. Znam i to da svako ko je duže živio tamo negdje u tuđini zna šta to znači i koliko se, čak i ako je dobar, život gubi kad se ne živi na pravom mjestu. Gdje su sada moje i vaše mladosti? Kud su vas sve odnijeli vjetrovi i ugrabili neki drugi svjetovi? Gdje da vas nađem? Gdje da vas tražim? Sebi i vama tugu da ublažim. Nemojte žaliti nas ovdje. Evo i maj je mjesec, neobičan, procvjetao, kao da miriše na ljubav. A oni odlaze, a mi ostajemo. Evo, dodirnuću svoju zemlju, koju mogu sve da kažem jer je volim. Kazat ću joj da smo prevareni i mi i vi. A neko je davno zapisao: ako želiš da upoznaš i voliš svoju zemlju, idu u tuđinu. I mnogi su otišli. Jutro sam dodirnuo svoju zemlju, a ona mi reče: kaži im, neka ne brinu, voli ih njihova Bosna.